Danas smo u Novom Zagrebu gdje ćemo preuređivati kuhinju smještenu u prostoriju od 5 kvadrata. Kuhinja je stara 12 godina i nikad nije dovršena. Vlasnici žele obnoviti cjelokupan izgled i napokon zatvoriti elemente frontama, te postaviti napu koja će odgovarati novom izgledu kuhinje. Korpusi kuhinje koji su izrađeni od punog drveta dobra su baza. Za njih ćemo po mjeri izraditi vrata kako bi je zatvorili. Postojeću keramiku, elemente i zidove ćemo po našem dobrom starom običaju obojiti. U ovakvim slučajevima to je najjednostavnije i najisplativije rješenje. Prije svega treba odabrati boje i materijale, a zatim osmisliti raspored novih elemenata potrebnih vlasnicima. Odluka je pala na tirkiznu boju kojom ćemo obojiti postojeću radnu ploču i neke dodatne elemente koje tek trebamo izraditi. Za fronte kuhinje odabrali smo drvo jele, dok ćemo keramiku obojiti u sivu boju. Prostor iznad ovog dijela kuhinje iskoristit ćemo tako da ćemo izraditi jedan viseći element i s desne strane dodati police. Prvo ćemo izbaciti sve elemente i aparate, te krenuti od sređivanja zidova. Na redu je bojanje pločica. Bitno ih je dobro očistiti od prljavštine i masnoće, a zatim nanijeti primjer. Iako se radi o relativno starijoj zgradi, zidovi su bili u relativno dobrom stanju. Prebojali smo ih bijelom bojom. Nakon toga krenuli smo na bojanje pločica. Kod bojanja pločica vrlo bitno je dobro ih očistiti sa nitrorazređivačem. Nanijeti dva sloja impregnacije, a nakon toga obojati bojom koja je preporučena za bojanje pločica. Nakon 6 sati sušenja dolazi i boja. Pod bojimo floor shieldom, kojeg ste već imali prilike vidjeti u našim emisijama, dok smo se za zidne pločice odlučili za eggshell varijantu, također otpornu na habanje i vodu. Dok kuhinja poprima novi izgled, došla sam odabrati napute, pante i okove potrebne za montiranje fronti. Malo po malo i kuhinja u potpunosti mijenja svoj izgled. Pločice su gotove, pa sada prelazimo na drveni dio. Kostur kuhinje obojili smo tirkiznu boju i sada nam još fale samo fronte kuhinje. Odlučili smo se za pravo drvo, pa ga moramo zaštititi lakom, no bez brige odabrala sam bezbojni lak kako bismo zadržali prirodnu boju drveta. To je ista ona kuhinja koja je prije 4 dana izgledala potpuno drugačije. Koristili smo boju za podne i zidne pločice, osvježili smo zidove bijelom bojom, stari drveni dio kuhinje smo obojili i na elemente postavili fronte od punog drveta. Potrošili smo 2000 kuna na materijal te 650 kuna na napu. Nadam se da vam se rezultat sviđa jednako kao i nama.